Datum predsjedničkih izbora još nemamo, ali predkampanja sve žešća. Pljušte optužbe na račun HDZ-ovog kandidata od stana koji je otkupila njegova majka do presude za uređenje kabineta dok je bio ministar. No ni on ne ostaje dužan onima koji ga prozivaju. Petra Mlačić, Vuče Milović Jurić. Povlašteni stan, neplaćeni namještaj u Ministarstvu obrazovanja i milijuni isplaćeni njegovoj poliklinici. Dovoljan su razlog da se povuče iz kampanje, Kekin poručuje Primorcu. Država služi da mu renta stan po povlaštenoj cijeni, da mu ga potom proda budzašto, da ga on potom za dva dana proda za duplo, da se raspolažući javnim parama kupi skupi namještaj i walk-in ormar, da to ne plati, nego da to plate građani, 15 godina poslije, za doslovce 5 puta veću cijenu. Majka Dragana Primorca u Splitu je krajem 90. kupila stan koji je grad u najam 3 godine davao njemu, mladom znanstveniku. Dobila je povlaštenu cijenu jer stan nije odmah useljiv. Prodala ga je za duplo 2 dana kasnije. Primorac to pravda, ne može biti moja afera kada stan nisam kupio ja. Ne radi se o mome stanu. Radi se o stanu koji je kupila moja majka nakon objavljenog natječaja i po tržišnim cijenama. To je sve što mogu reći. Primorac tvrdi da je iz stana do trenutka kupovine izašao. Ne zna točno kada jer je davno bilo. Danas nas nisu pustili da snimimo kabinet ministra u Ministarstvu obrazovanja jer vikendom nitko ne radi. Ali tvrde da će nam pokazati kako nikakvog walk-in ormara nema, nikakve teretane i da je ono što je iz proračuna isplaćeno ove godine zapravo samo uređenje prostora koje je bilo nužno kako bi se Ministarstvo obrazovanja uselilo u tu zgradu. 3 milijuna eura do sada nitko nije htio platiti jer u sporu DORH-u ime ministarstva tvrdi ti radovi nisu bili naručeni ugovorom već uvjet useljenja. Imate izvješće ministarstva, ne mene, nego mojih nasljednika koji vrlo jasno kažu, a razgovarano je sa svim čelnicima u ministarstvu da ne postoji nikakav dogovor. Bilo koje plaćanje, a da ne postoji dogovor je kazneno djelo. Ali sada je plaćeno. Ali plaćeno je. Da li ja participiram u odlukama suda? Bilo teretane u nacrtima ili ne, Marija Selak smatra da će HDZ-ovu kandidatu ovo ipak naštetiti u utakmici. Postoji nekoliko stvari na koje su ljudi opravdano vrlo osjetljivi. Jedno od njih je sigurno stambeno pitanje i sama činjenica da netko dobiva stan po privilegiranoj cijeni, a kamoli nakon toga da ga preprodaje da bi na tome zaradio. Politički udarac Primorac vraća Ivani Kekin u smjeru stranke Možemo. Grad Zagreb i Hrvatska su izgubili 323 milijuna eura ili 2 milijarde i 400 milijuna kuna koje su bile namijenjene za izgradnju vodoopskrbe i odvoda. Milanović se danas nije uključio u napade na Primorca, ali se kao predsjednik na obljetnici osnutka 123. brigade Hrvatske vojske obratio braniteljima. Pobjedu se izvojili i dobili sami. I ne dugujete nikome ništa. Za to vrijeme protukandidat s krajnje desnice optužuje ga za skrivene namjere. Tko je danas za Putina? Tko je danas za rusku agresiju na jednu suverenu državu u Hrvatskoj? Ta je peta kolona. I Zoran Putin Milanović je peta kolona, ratni dezerter. Pantovčak je u ovom trenutku gradilište, a prije nego radovi završe, znači se čiji će ured predsjednika biti sljedećih 5 godina.